Od 1. srpnja vlada je krenula s novim mjerama za poticanje zapošljavanja mladih koji su u Hrvatskoj kao i Europi najugroženija skupina. Veliki postotak onih do 25 godina je bez posla, pa Europska komisija svim državama članica poslala preporuku za njihovo zapošljavanje. Ministar rada Mirando Mrsić prigodom posjeta Slavonskom Brodu naglasio je kako je sa suradnicima izradio radne materijale, a Hrvatska će biti prva država u Europskoj uniji koja će te mjere uvesti, dok će sve druge države krenuti s tim mjerama 2014. Riječ je o programu koji se zove Garancija za mlade. I tu u ovom CISOK-u će biti jedan veliki dio koji će biti namijenjen mladim ljudima, koji će ovdje se usmjeravati u svojoj karijeri, ali ujedno će tu tražiti i svoj životni put. Ono što želimo je promijeniti filozofiju koju svi mi negdje nosimo da nas radno mjesto čeka. Radno mjesto nas ne čeka, nego mi moramo krenuti prema radnom mjestu, a da bi krenuli prema radnom mjestu moramo se dodatno obrazovati, promijeniti čak svoju karijeru ili se upustiti u projekt da sami stvorimo svoje radno mjesto. Hrvatska će u tom programu imati 10 novih mjera koje će pokušati smanjiti nezaposlenost mladih koji su sada evidentirani na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje. Mjere će se provoditi na rok od 6 mjeseci do godinu dana, a dobar dio sredstava za financiranje mjera planira se povući iz Europskog socijalnog fonda. U garanciji za mlade postoji jedan veliki projekt, znači jedan veliki dio koji je vezan u samozapošljavanje, gdje će Zavod za zapošljavanje dati sredstva za plaću za godinu dana. Sa Hrvatskom bankom za obnovu i razvoj ćemo omogućiti kreditiranje tih mladih poduzetnika, a na gradu i na županiji je da tim poduzetnicima omogući poslovni prostor za najam, kao što je omogućio i Zavodu za zapošljavanje, dakle za vrlo, vrlo male novce. Mrsić je najavio skoro ukidanje prijavljivanja na burzu i grupna savjetovanja. Godinu dana nakon završenog stručnog osposobljavanja za rad sufinancirat će se i 50% godišnje bruto plaće u realnom sektoru. Prijava na burzu i grupno savjetovanje ukinut će se kako bi se dio kapaciteta Hrvatskog zavoda za zapošljavanje oslobodio za provedbu mjera za zapošljavanje mladih, za što će u HZZ-u biti osnovan i poseban odjel.